Prvi put radim minđuše. Ja sam zadovoljna. Ako želite i vi da sebi uradite jedne ovakve, ostanite sa mnom do kraja. Pišite u komentarima kako vam se čine. Da li biste vi nosili nešto ovako? Pa da krenemo. Postupak je sljedeći. Prvo ćemo ušiti ovdje ove bisere i ovdje, pa ćemo onda isjeći i sastaviti. Ako vam se dopadaju moji nokti, kako sam ih uradila, imate video.